Državno tužiteljstvo uputilo je prijedlog za određivanje pritvora za 18 osumnjičenih i mjere zabrane za 5 osoba uhićenih u okviru akcije Black Tie 2. Dobar dan, ovo je Federacija Danas, u emisiji još gledajte. Pretresi na 16 lokacija, 14 osoba osumnjičeno za međunarodni organizirani kriminal, granična policija Bosne i Hercegovine, akciju realizirala u suradnji s Europolom i MUP-om Hrvatske. U Bihaću predstavljeni postignuti rezultati u procesu protuminskih akcija Oružanih snaga BiH u 2023. godini. U vrijeme masovnih migracija još uvijek postoje mladi koji svoju budućnost vide u Bosni i Hercegovini. Želim da svi mladi imaju svoju budućnost i da idu prema tome i da žive svoje snove, a samim time ja sam tu i ja bih volio iskreno da prebacim svo svoje znanje na te mlade koji se budu htjeli baviti friziranjem. Priču o Arminu Hercegovcu, kojem je poticaj promijenio život, gledamo za nekoliko minuta. Na jubilarnom 30. izdanju Sarajevo Film Festivala bit će odana počast palestinskom redatelju Eliji Sulejmaniju. Višestruko nagrađivanom autoru bit će uručeno priznanje Počasno srce Sarajeva. Svojim filmovima, koji na jedan specifičan način sa velikom količinom duha i duhovitosti govore o vrlo teškim temama ljudske egzistencije, pogotovo u najcrnjim danima zaista za njegovu domovinu Palestinu. Danas u rezimeu Irma Rešidović, predstavnica Vijeća mladih Federacije Bosne i Hercegovine, i Adnan Delić, federalni ministar rada i socijalne politike. U studiju Nikolina Veljović. U sudu Bosne i Hercegovine održana su ročišta za 23 uhićene osobe u akciji Black Tie 2. Postupajući tužitelj državnog tužiteljstva uputio je prijedlog sudu za određivanje mjera pritvora za 18 i mjera zabrane za 5 osoba. Pritvor je zatražen za direktora Federalne uprave policije Vahidina Munjića, šefa FUP-ove specijalne policije Mustafu Salmanovića, FUP-ove specijalce Adina Ćatića, Dražena Čobovića, Emira Druškića i Senada Kadića. Također, pritvor je zatražen za Gordana Memiju, Adnana Smajlovića i Harisa Behrama. Pritvor je zatražen s ciljem da se spriječi ometanje istrage, prekrivanje dokaza i utjecaj na svjedoke ili suučesnike, ali i da bude osiguran nesmetan rad tužiteljstva, policijskih agencija i institucija uključenih u akciju Black Tie 2. Nakon prvog ročišta, za 5 osoba koje su zatražene mjere zabrane, medijima se obratio odvjetnik Senad Kreho. Nismo nijedan dokaz dobili u prilog tvrdnji tužilaštva da je to što je navedeno činjenično. Ono što je Evropska konvencija nalaže da osumnjičeni mora imati od momenta lišenja slobode ili bilo čega dokaz kako bi se ja mogao izjasniti na njeg. Čuli ste da to nisam dobio, ali sam se u biti saglasio sa prijedlogom, s tim da ste vidjeli za gospodina Miladina da nisu uopće opisali njegovu ulogu. Eto, u tom kontekstu nisam bio i na kraju krajeva i tužilac je bio korektan. Više detalja sa oba ročišta svakako donosimo u našem Dnevniku 2. A policijski službenici granične policije Bosne i Hercegovine u suradnji sa Europolom i MUP-om Hrvatske, a pod nadzorom tužiteljstva BiH, provode pretrese na ukupno 16 lokacija diljem Bosne i Hercegovine. Tijekom dana pronađeno je 14 osoba koje se sumnjiči da su bili dio međunarodne organizirane kriminalne skupine koja se bavila krijumčarenjem migranata. Navodno, ova kriminalna skupina je u proteklih 6 mjeseci ostvarila novčanu korist veću od 6 milijuna maraka. Postupajući tužiteljica iz Odsjeka za krijumčarenje ljudi i trgovinu ljudima tužiteljstva BiH provodi aktivnosti sa policijskim djelatnicima granične policije BiH na terenu, a u okviru operativne akcije u borbi protiv međunarodnih organiziranih ilegalnih migracija. Meta akcije kodnog naziva Piramida je više osoba osumnjičenih da su kao pripadnici međunarodne organizirane kriminalne skupine duži vremenski period vršili krijumčarenje ili pokušali prokrijumčariti više od 6 osoba, među kojima više od 100 malodobnih osoba, a sve radi sticanja osobne materijalne koristi u velikim iznosima. Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine odbacio je žalbu kantonalnog tužiteljstva u Bihaću u kaznenom predmetu protiv Hadisa Jusića, kojeg se teretilo za zloupotrebu položaja ili ovlaštenja, čime je potvrđena presuda kantonalnog suda. Ovom presudom nekadašnji zastupnik u Skupštini Unsko-Sanskog kantona i bivši direktor javnog komunalnog poduzeća Komrad Bihać oslobođen je optužbi. Slučaj Komrad trajao je gotovo 6 godina, a Jusića se teretilo za pogodovanje investitoru. U
U Neumu se održava Energetski samit 2024. na kojem se raspravlja o reformi energetskog sektora Bosne i Hercegovine. Među sudionicima je američki veleposlanik u BiH Michael Murphy, koji je pozvao na jačanje energetske sigurnosti zemlje, osvrnuo se i na projekt Južne plinske interkonekcije. Sat otkucava i vrijeme je za djelovanje, upozorio je Murphy. Samitu su nazočili i brojni BiH dužnosnici. Nermin Nikšić i Elmedin Konaković suglasni. Svjesni smo izazova koji su pred nama, učinit ćemo sve da donesemo zakone. Visoki predstavnik Christian Schmidt podsjetio je vlasti u federaciji da se bliži kraj roka za donošenje rješenja za buduće neometano imenovanje vlade federacije. Ako izostane prijedlog za poboljšanje amandmana, Schmidtov amandman na Ustav federacije će 1. svibnja automatski stupiti na snagu. On podrazumijeva uvođenje mogućnosti da jedan od dvojice do predsjednika federacije bude preglasan prilikom imenovanja vlade federacije, ipak uz jedan bitan uvjet. U tom slučaju odluku o imenovanju vlade morao bi potvrditi i Dom naroda, a protiv ne bi smjelo biti 3/5 izaslanika, odnosno njih 14, ni u jednom klubu konstitutivnih naroda. SDA je u međuvremenu zatražila od Schmidta da prolongira rok za stupanje na snagu amandmana. Nedžad Lokmić, ministar za pitanja branitelja i invalida federacije, boravio je u radnom posjetu Posavskom kantonu. Nakon odavanja počasti poginulim i umrlim pripadnicima HVO-a te polaganje cvijeća na spomen obilježja u gradskom parku Orašju, brojni sastanci. Razgovarao je s kantonalnim ministrom Ilijom Miškovićem, predstavnicima udruga proteklog rata te s kantonalnim premijerom Đurom Topićem. Ministar Lokmić je najavio ukidanje švicarskog sustava za usklađivanje osnovica, odnosno koeficijenata za isplatu naknada braniteljima na njihov zahtjev. Mogu najaviti da ćemo već krajem mjeseca aprila imati na vladi zakon o izmjeni, odnosno usklađivanju te osnovice. Moramo reći i da će primjena teći sa 1.7. Dakle, ono što bude sa 405 ili 10 tisuća umirovljenika ili penzionera, bit će i sa 105 tisuća branitelja, odnosno korisnika ovih naknada i možemo reći da ćemo ukinuti tu švicarsku formu. Domaćini sastanka su iznijeli svoje zahtjeve i očekivanja od federalnog ministra, među kojima je i rješavanje pitanja djelatnih osoba u uredima za obranu u Domaljevcu i Odžaku. Očekujemo da malo više budemo prepoznati u ovim javnim pozivima koji su raspisani na razini federalnog ministarstva. To su pozivi za pomoć u liječenju malignih bolesti, pomoć u organiziranju obljetnica naših ovdje, da više participiramo, što do sad nije bio slučaj. U naredna dva mjeseca očekuje se popunjavanje upražnjenih pozicija u ovdašnjim uredima za obranu, što je posebno važno za Domaljevac koji skrbi o braniteljima iz Dervente, Broda i Modriče. Nakon razgovora s ministricom financija Republike Srpske Zorom Vidović, pronašli smo način kako će zaposlenicima biti isplaćene plaće, poručuju iz SDS-a. Dodaju da će detalji biti naknadno poznati, a rješenje je pronađeno u zakonu o obligacijskim odnosima. Podsjetimo, SDS je od 2004. godine na crnoj listi SAD-a i OHR-a krajem ožujka ove godine toj stranci je blokiran račun kao posljedica američkih sankcija. Mi smo dakle postigli rješenje. Žao mi je što do ovog rješenja moram na samom početku da kažem što nismo to rješenje pronašli prije nekih, objektivno mogli smo to da uradimo prije nekih 15 dana, ali iskren da budem, čekali smo između ostalog najavljeni zakon koji je Narodna skupština Republike Srpske razmatrala na protekloj sjednici, a to je zakon o radu gdje smo i mi smo podržali tu odluku, jer ako ko zna kroz šta prolaze danas funkcioneri u Republici Srpskoj, zna sigurno Srpska demokratska stranka zato što je sve to osjetila na svojim leđima jedan duži niz godina, a da ne spominjem ono vrijeme iz 2004., 2005., 2003. godine, pa na ovamo. Godišnja analiza protuminskih akcija predstavljena je na Štrbačkom buku u Bihaću, a nazočili su i dužnosnici Ministarstva obrane, predstavnici Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Oružanih snaga BiH, deminerskih organizacija i civilnih vlasti.
Protuminske akcije provode se od 1996. godine. Stručnjaci su već 2017. planirali da će za potpuno razminiranje biti potrebno 5 godina. Danas, nakon 7 godina, razvijaju se strateški planovi, te se govori o protuminskom djelovanju kako bi bilo više sigurnih lokaliteta. Oružane snage Bosne i Hercegovine ispunjavaju svoje ustavne zadatke, a jedan od tih ustavnih zadataka je saradnja sa civilnim strukturama vlasti. Ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem sve političke aktere u Bosni i Hercegovini, da spuste političke tenzije, da ne daju zapaljive izjave, pogotovo da ne daju zapaljive izjave oko nekog navodnog rata. Tome se pristupa na bezbedan način i svaka mina, a imali ste priliku da čujete da je preko 20.000 različitih mina i neeksplodiranih ubojnih sredstava pronađeno. Na izvestan način svaka ta mina je bila potencijalna prijetnja nekom njegovom životu ili gubitku dijela tijela. Brojni Romi u našoj zemlji nemaju stalni posao, a njihova djeca ne idu redovito u školu. Ovaj problem nije zaobišao ni grad Doboj. Pitanje je problematizirano na okruglom stolu pod pokroviteljstvom Europske unije i Vijeća Europe. U Doboju, nažalost, nema Roma koji imaju stalni posao. U nekim drugim sredinama, poput Prnjavora, stvari se, zahvaljujući institucionalnoj podršci, sporo, ali ipak pomjeraju naprijed. Srednja nekako generacija nam je, nažalost, nezaposlena, ali postoje ova sredstva za zapošljavanje Roma i Romkinja koje se izdvajaju svake godine na entitetskom i državnom nivou, koje mogu se iskoristiti. Naši Romi u Prnjavoru to iskorištavaju i zapošljavaju se. U Doboju je izražen problem izostanaka iz škole učenika prije svih osnovaca romske nacionalnosti. Ima tu i savjetodavnih, odnosno traženja određenih savjeta za djecu koja ne žele da pohađaju školu, tako da preko nadležnog odjeljenja i Centrum za socijalni rad, koji su naše institucije, pokušavamo da riješimo te probleme. Trebamo se upitati zašto neka djeca bježe iz škole. Niko ne bježi iz prostora, iz okruženja gdje mu je dobro i gdje je dobro prihvaćen. Moramo se pozabaviti s tim zašto romska djeca u nekim sredinama ne idu u školu. Jusić to dokazuje podacima iz Tuzle, gdje su osnovnim obrazovanjem obuhvaćena sva djeca romske nacionalnosti. Osnovnu školu trenutno pohađa 250 romskih učenika, srednju 26, a tu je i 5 studenata. Projekt Vijeća Evrope Romected Romima nudi nove mogućnosti i u Doboju. Zaposleni, nažalost, nemamo još, ali se trudimo prema tome. Pa imamo 56 učenika osnovne škole, imamo 3 učenice srednje škole, sad imamo 9 devetaka koji završavaju 9. razred i žele da nastave srednju obrazovanje. Uz navedene aktivnosti, Romi još jednom poručuju da samo žele da ne budu stigmatizirani i da imaju jednake šanse u društvu kao i ostali. Ostati u Bosni i Hercegovini za mlade je danas veliki izazov. Često ostanak znači da ste na listi čekanja službi za zapošljavanje ili da ste prisiljeni raditi posao koji nije u struci. Nekada su problemi i uvjeti rada. Sve su to razlozi zbog kojih mladi odlaze. Međutim, uvijek postoje primjeri koji nas uvjeravaju da mladi žele živjeti i raditi u svojoj domovini. Za Armina Hercegovca iz Tuzle rizik je bio odvažiti se na pokretanje vlastitog biznisa, ali želja da motivira mlade da ne idu preko granice bila je jača. Po dokaz da su snovi ostvarivi i da mladi nakon školovanja mogu živjeti od svog rada i biti zadovoljni, nismo morali ići baš daleko. Jedan od takvih primjera smo pronašli u Tuzli. 25-godišnji Armin Hercegovac je prije 6 mjeseci postao vlasnik frizerskog salona. Došao sam na ideju da otvorim frizerski salon iz istog razloga, zato što to mene prati od samog djetinjstva. To je neka moja, kako da kažem, želja, volja, strast prema, kako da kažem, frizeraju. Samim time, tako da pokrenuo sam samostalni biznis. Osim jednokratne podrške gradskih vlasti prilikom pokretanja biznisa, Armin ističe podršku porodice i roditelja. Na početku je sve izgledalo kao izazov pun prepreka koji je trebalo savladati, ali volja i želja od malih nogu bile su jače. Kad sam išao u drugim frizerskim salonima, pratio sam taj rad, ruku i estetiku frizera. Samim time, onda je želja još veća nastala. Onda su krenule šišanje meda i tako dalje, tako dalje. I onda došla mi je na ideju da upišem frizersku školu.
Konkretnog plana za zaustavljanje odlaska mladih iz Bosne i Hercegovine još nema i nije poznato bavi li se iko u našoj zemlji rješavanjem te problematike. Ali ono što je poznato je da je u proteklih 13 godina, prema podacima Agencije za statistiku, Bosnu i Hercegovinu napustilo 400.000 ljudi. Posebno je zabrinjavajući povećan broj odlazaka srednjoškolaca i studenata. No Armin smatra da je i njemu bilo najlakše spakovati kofer i otići, ali odlučio budućnost graditi u svojoj zemlji. Svoje znanje želi prenijeti i drugima. Jedan od njegovih ciljeva je pomoći srednjoškolcima ove struke tako što će im omogućiti da prva radna iskustva steknu u njegovom salonu. Samim time želim da svi mladi imaju svoju budućnost i da idu prema tome i da žive svoje snove, a samim time ja sam tu i ja bih volio iskreno da prebacim svo svoje znanje na te mlade koji se budu htjeli baviti friziranjem. Arminova poruka je jasna, a njegovi snovi očigledni, jedino ostvarivi u voljenoj domovini. U nastavku emisije ćemo o perspektivama nastavnog kadra. Bosna i Hercegovina će u idućem desetljeću imati deficit i učitelja i nastavnika. Proteklih godina već je izražen problem nedostatka profesora fizike i matematike. Stoga je stanje u oblasti obrazovanja zabrinjavajuće. U idućim minutama ćemo slikom do našeg zeničkog studija i kolege Admira Pripoljca. Admire, dobar dan. Suočava li se Zeničko-Dobojski kanton sa ovim problemom i koje je eventualno rješenje? O situaciji u obrazovanju razgovarano je na okruglom stolu o temi stanje i perspektive nastavničkih studijskih programa koji se održao u okviru manifestacije Dani Filozofskog fakulteta u Zenici. Kako je naglašeno, neophodno je prije svega detektovati uzroke deficita nastavnog kadra, a potom i pronaći sistemsko rješenje za oblast obrazovanja. Stanje na javnim univerzitetima koji obrazuju nastavničke kadrove nije na zadovoljavajućem nivou. Kao jedan od osnovnih razloga navedeno je to da je nastavnička profesija na određeni način devalvirana u društvu. Najprije imamo deficitaran nastavnički kadar, prije svega u Zeničko-Dobojskom kantonu, a slična situacija je i u ostalim kantonima, odnosno u cijeloj Bosni i Hercegovini. Sa druge strane imamo to da brucoši, odnosno maturanti, iz nekog razloga nisu zainteresirani za nastavničke studije. Posebno zabrinjava činjenica da će samo u Zeničko-Dobojskom kantonu u naredni 3-4 godine više od 100 učitelja biti penzionisano. Nastavnika matematike, informatike i fizike već nedostaje. No zabrinjava i to da trenutno nema dovoljno ni kadrova koji se obrazuju za određene profesije. Doslovno smo u situaciji da nam direktori dolaze i uzimaju studente koji su absolventi fakulteta, dakle još nisu završili, ali nemaju drugog izbora nego njih angažovati kako bi bili u nastavi. Posljednjih godina gotovo u svim sredinama bilježi se pad broja učenika u osnovnim i srednjim školama. Paradoksalno bilježi se i nedostatak nastavničkog kadra. Kada je obrazovanje u pitanju, stručnjaci smatraju da se zadržavamo nekoliko decenija unazad, te se ne obraća dovoljno pažnje na profesionalni razvoj nastavnika. Ne možemo nekako ekstrahovati niti visoko obrazovanje, niti samog nastavnika iz društva. Stanje u društvu je jako teško i veoma kompleksno. Nastavnička profesija spada u jednu od 5 najstresnijih profesija na svijetu. Zašto najstresnija? Zato što radimo sa djecom i mladima. Međutim, nastavnik nije taj koji radi samo sa djecom i mladima. Njegov posao niti počinje, niti završava u učionici. Nastavnik svoj posao nosi kući. Upravo položaj nastavnika u društvu, po mom skromnom mišljenju, jeste taj koji odbija sve mlade koji su bili možda nekada zainteresovani kroz svoje osnovno i srednje obrazovanje, koji su se možda i zaljubili u taj poziv nastavnika kroz primjere dobrije prakse. Da obrazovni programi moraju doživjeti inovacije, saglasni su sve. No, sa druge strane, nužno je imati i kvalitetan nastavnički kadar. Jedno od rješenja za poboljšanje statusa nastavnika, naglašeno je, mogla bi biti inicijativa predstavnika sindikata iz oblasti obrazovanja iz kantona Sarajevo, da nastavnici postanu državni službenici. Premijernom izvedbom predstave Što je muškarac bez brkova prema romanu hrvatskog pisca i novinara Ante Tomića te u režiji Ivana Lealeme, Bosansko narodno pozorište Zenica predstavit će se na ovogodišnjoj 27. međunarodnoj kulturnoj manifestaciji Zeničko proljeće. Premijerna izvedba zakazana je za petak 26. april u 20 sati na velikoj sceni Zeničkog pozorišta. Glumačku postavu čini 13 članova ansambla Bosanskog narodnog pozorišta koji su proteklih mjeseci
radili na postavci ljubavne komedije, čija je radnja smještena u Smiljevo, šarmantno naselje u Dalmatinskoj Zagori, s oko 2000 stanovnika. Radi se o prostoru, o jednom ruralnom stanovništvu, gdje imate brkate, snažne, jake muškarce i tu te skrušene, ponizne žene koje su odgojene frazom da moraš biti tih i da moraš paziti šta će svit, kako mi kažemo, reći. Tražili smo komediju, to je neka moja mala repertoarna nit te mentalitetske komedije. Mislim da to ruralno područje sa svim svojim oporostima, surovostima i drčnostima, da može predstavljati od Vardara do Triglava bilo koji tvrdi mentalitet, patrijarhalne okvire, ali i one likove koji unutar dobrih fabula, u ovom slučaju komične fabule, izlaze iz tih okvira i rade i samospoznajne i civilizacijske korake u nekom smjeru. Kristina, to bi bilo sve za danas. Lijep pozdrav i doviđenja. Admire, hvala tebi i ostatku Zeničke ekipe. Najnovije aktualnosti Zeničko-Dobojskog kantona za federaciju danas pripremio Admir Pripoljac. Ove godine Sarajevo Film Festival obilježava 3 desetljeća postojanja. Jovan Marjanović, direktor festivala, istakao je kako pripreme za ovogodišnji festival uveliko traju, a da će publika i posjetitelji uživati u 8 dana dobre zabave, filma i popratnih programa. Ovogodišnji SFF će trajati od 16. do 23. kolovoza, a ono što je ozvaničeno je da će nagrada Srce Sarajeva ove godine biti dodijeljena višestruko nagrađivanom palestinskom redatelju Eliji Sulejmaniju. U okviru programa posvećeno biće prikazana retrospektiva njegovih izabranih filmova. Ove godine Elija Sulejman se vraća i mislim da je u potpunosti zaslužio Srce Sarajeva, našu počasnu nagradu koju Sarajevo Film Festival dodjeljuje već dugi niz godina i koju su zaista primile neka od najvećih imena svjetske kinematografije, a to Elija Sulejman svakako jeste. Svojim filmovima koji na jedan specifičan način sa velikom količinom duha i duhovitosti govore o vrlo teškim temama ljudske egzistencije, pogotovo evo u najcrnjim danima zaista za njegovu domovinu Palestinu, mislim da će otvoriti prostor dijaloga na Sarajevo Film Festivalu, zašto je on na kraju krajeva i namijenjen. A Sarajevo Film Festival jedan je od najprepoznatljivijih bendova naše zemlje. Potencijala je mnogo, poručeno je sa dvodnevnog Turizam Samita 2024 koji je danas otvoren u Sarajevu. Samit je okupio domaće, ali i internacionalne predavače i više od 400 sudionika. Fokus ove godine je na promociji i razvoju BH turističkih potencijala. Ovo je izuzetna prilika da zajedno odredimo strateške ciljeve u razvoju turističkih potencijala koji sa sobom nose različite izazove, otvaraju mogućnost investicija, ali i mogućnost dodatnog razvoja kroz različite tehnologije održivosti, poručio je premijer kantona Sarajevo Niha Duk. Obitelj, prijatelji i kolege oprostile su se od akademika Dževada Jahića na komemoraciji u svečanoj sali rektorata Univerziteta u Sarajevu. Preminuo je 21. travnja u 76. godini, a iza sebe je ostavio nemjerljiv doprinos u znanstveno-akademskom prostoru Bosne i Hercegovine. Istaknuti bosansko-hercegovački lingvist, filolog, pjesnik i akademik Dževad Jahić isticao se intenzitetom posvećenosti izučavanju bosanskog jezika. Njegova odstupanja od sterilnih i formalističkih analiza rezultirala su jasnijom artikulacijom savremene lingvističke bosnistike kao prijeko potrebnim činom za definiranje bosansko-hercegovačkog identiteta. On je bio tragalac za bitima bosanskog jezika i to je ona perspektiva iz koje je motrio i sebe i svijet oko sebe i razumijevao ono što je bosanska ne samo jezička, već uopće naša kulturna i društvena pa i povijesna zbilja. Čovjek koji je argumentima tumačio jezik, podastrio bogatstvo bosanskog jezika, pripremio za generacije koje stasavaju da upoznaju kolika je to ljepota, ostavio obimno dijelo, zalagao se za afirmaciju i bosanskog jezika, i Bošnjaka, i Bosne i Hercegovine. I Bosna mora biti ponosna što je imala takvog čovjeka u svojim redovima.
Jahić je među prvim lingvistima već u Jugoslaviji pisao o bosanskom jeziku. Od 2001. godine do smrti radio je na svom životnom dijelu, izradi rječnika bosanskog jezika. Praznina koja će se teško nadoknaditi iz prostog razloga što taj najveći, najznačajniji, najsveobuhvatniji, najkompleksniji projekat izrade višetomnog rječnika bosanskog jezika ostaje nezavršen. Ispunio je svoju naučničku svrhu, ali sigurno da je rječnik djelo po kojem je postao poznat izvan naučnih krugova i sigurno je djelo koje je osiguralo njegovo trajno prisustvo među budućim generacijama filologa. 10 tomova rječnika je već objavljeno, 11 izrađen, a 12 prepušten nad da će nove generacije nastaviti njegovu važnu misiju. Jahićeva pojava ostavila je značajan trag u razvoju obrazovnih institucija, kao što su Institut za jezik i književnost te Filozofski fakultet u Sarajevu, na mjestima koja su garant da će naučna postignuća imati itekakav odjek i značaj kako u sadašnjosti, tako i u budućnosti. U Federaciji danas toliko. U nastavku ne propustite rezime gosti emisije Irma Rešidović, predstavnica Vijeća mladih Federacije, Adnan Delić, ministar rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine, u studiju Nikolina Veljović. Ostanite s nama.